U Matuljima u zgradi nekadašnje ambulante već punih 5 godina djeluje rodoslovni centar Kastavštine ili Burnije. Mariji Puharić-Harašlić i njezinoj sestri Desanki pridružilo se 35 zaljubljenika u povijest i istraživanje korijena, te su osnovali udrugu. Cilj je bio da na neki način potaknemo naše ljude da počnu više istraživati svoje rodoslovlje. Najčešće znamo prvu, eventualno drugu generaciju, dalje kad nekoga pitaš, nemaju pojma. I to je zapravo tužno jer čovjek mora znati odakle je, gdje su mu korijeni, odakle, ako se može saznati odakle je došao. Međutim, to je teško, pogotovo ako čovjek počne kao laik istraživati. Jer nemaš pravi putokaz i nema ljudi koji će te navesti kojim putem krenuti. Mi smo sad u ovom trenutku uspjeli objediniti sve rodoslovne podatke, odnosno matične knjige krštenih, odnosno rođenih, umrlih i vjenčanih, stališe duša, mnogo stvari iz državnog arhiva, pogotovo testamente vezane za te naše stare, sa cjelokupnog područja i Kastavštine, znači one stare istočne ili Haoljubja i zapadne Kastavštine ili Rukavačke općine. Zatim smo prešli na Liburniju, znači neću spomenuti tu Opatiju jer ona spadala pod Kastav kao i Škrbiki, ali je tu Veprinac, tu je Lovran, Moštenice, Brseč, znači sve do granice sa Istrom. I kasnije smo zapravo vidjeli da moramo obraditi i područja koja nisu isključivo vezana za to naše istraživanje, nego da moramo preći preko granice, znači Učku i područja Vele i Male Učke, odnosno ono što spada pod Vranju. Tako da smo obradili Vranju, Brest, Učku. To nam je omogućilo da se kasnije ti podaci koriste i za obradu, za knjigu stradanja u Drugom svjetskom ratu, Vele i Male Učke i Potoka, ono što je naš član Žigulić obradio u svojoj knjizi, odnosno i drugom izdanju, i prvom i drugom izdanju. Obuhvatili su i Gornji Matuljski kras koji je nekada pripadao župi Jelšane. Za Matuljsko područje u većini slučajeva ja bi mogla do 1700. godina, čak za neke i možda ranije, u većini slučajeva. Kasnije smo mi prešli na Riječko područje jer sam našla na internetu knjige za Rijeku od 1590. godine, 94. odnosno 90. godine, to su knjige krštenih i knjige vjenčanih. Pa sam onda tražila sve one stanovnike koji su bar prema prezimenu mislim bili vezani za ovo naše područje istraživanja. Tako da imamo i mnogo ranije podatke. I zahvaljujući tome, kasnije sam ja, i to je skoro pri kraju, obradila i cijelu Rijeku. Znači Rijeku i prigrad. Ono što nismo mislili da ćemo toliko široko se proširiti, ali i sad ono zadnje što smo radili, to me jako veseli jer smo knjige tražili 21 godinu i tek sad pred 15 dana smo uspjeli doći do podataka za Studenu. Studena je specifična jer je nekad pripadala pod klanu, zatim promjenom granica i tako dalje, tim previranjima, potpadala je pod Sveti Matej, mi za to nismo znali nigdje tražiti. I onda slučajno smo našli i knjigu Svetog Mateja gdje su upisani Studenci i našli smo sad ponovno u klanjskom području, mislim klanjskom matičnom, knjige koje su vezane za Studenu iz ranijih perioda. Kolika je sad vaša baza, dakle, podataka? Vi ste imali namjeru doći do jednog broja, međutim, to uvijek povuče malo više tako nego ono što ste planirali. Ovako, jasno, kad smo nabavili program digitalni, onda smo računali da 225.000 ljudi će nam biti ohoho dosta. Međutim, sad smo tu natrpali unutra 336.628 ljudi, trenutno sad, međutim, to iz dana u dan se stalno mijenja. I čeka nas još jedan veliki posao, bar 3 knjige koje moramo srediti i sad je problem na koji način još utrpa to unutra jer je program postao kod pisanja prespor. I to nas otežava, mislim, to stvarno nam pravi problem.
Rodoslovno istraživanje je složen postupak koji nije ograničen samo na povezivanje imena ljudi i datuma rođenja, smrti i vjenčanja u takozvano obiteljsko stablo. Ono se bavi pronalaženjem predaka neke osobe i ostalih potomaka tih predaka, pri čemu koristi povijesne dokumente kako bi se ustanovila biološka, genetička ili obiteljska srodnost. Tako da nam se često ljudi javljaju sa podacima koje traže iz negdje iz 19. stoljeća, sredine 19. stoljeća. To više naši matični uredi ne drže te knjige. Mi možemo jednim klikom naći sve potencijalne vlasnike, odnosno suvlasnike, i mogu imovinsko pravno riješiti sve. Tako da je to i za sudske postupke vrlo, vrlo važan centar. Treće, sve više nam se javlja naša imigracija iz cijelog svijeta, jer smo i njih povezali, tako da u ovom programu imate sve kontinente obuhvaćene. Imamo sve nacije obuhvaćene. Vi ne bi vjerovali kakve poveznice imamo, a računajte da smo upis počeli od jednog čovjeka. I to se sve više i više širi. Mi moramo imati kariku da bi nekoga ponovno ubacili u program. Ako nemate te karike, ne možete ništa. Dok se unose podaci, stvaraju se mreže poveznica koje ponekad iznenade i same istraživače. Ima predivnih stvari. Nikad ne bi ja rekla da naš prvi ban pučanin, sad mi pada na pamet, Ivan Mažurnić iz Novog Vinodolskog, zapravo je preko brata rodbinski povezan sa našim Mihotićima. Radetići, odnosno u prvom periodu Rade, negdje krajem 18. stoljeća, jedan sin se seli prema Novom Vinodolskom i tamo formira svoju familiju i od toga potiču svi Radetići sa onog područja na području ovoga Novog Vinodolskog. Onda sam našla, gledajući sad Blažike u Rijeci, došla sam do Augusta Šenove. Pa onda Tomašić i Škrbićevi, kad ih pratiš rodoslovno dalje, onda naičeš na zadnjih bana zapravo Tomašića koji je vladao u Hrvatskoj 1918. godine. Pa onda smo došli do Ivana Cankara i njegovih potomaka koji žive u Opatiji. Tako da, što se tih naših velikana tiče, do Naste Rojc i Branka Šenove, najmlađeg sina Augusta Šenove. Znači, da nije bilo i našeg kraja, naše i Kastva i Liburnije, ne bi bilo ni tih ljudi na kraju krajeva. Tako da, ima interesantnosti u tom istraživanju. To nema početka, nema kraja. I to je jedan mozaik koji mi sad slažemo, puslice koje slažemo. Da li ćemo nekad sve popuniti ili ne, ja to ne znam. Početak nemamo jer nemamo knjiga. Kraj će pisati druge generacije. Iseljenici iz Novog Zelanda, Čilea, Perua rado traže pomoć centra kako bi našli svoje korijene. A zanimljivo je da su se javili iz Južnoafričke republike. Tražili su podatke za naše učesnike u burskim ratovima oko 1900. godine. I interesantna je ta priča. Naši ljudi, zapravo Rijeka je bila najvažnija izvozna luka za konje koji su trebali za taj rat u Južnoafričkoj republici. I na svakih 20 konja morao je biti jedan čovjek čuvar. Tako da su se regrutirali na području Jurčića, Kastva i tako dalje i otišli su u te burske ratove. Neki su se vratili nazad, neki su uzeli učešće u ratovima, a neki su dole stvorili familije i ostali dole. I sad se našao čovjek, naš čovjek, ali živi u Americi i piše knjigu o tim našim iseljenicima, odnosno učesnicima burskih ratova. To je vrlo, vrlo interesantno. Mislim, nevjerojatne stvari se tu dešavaju. Pouzdanost istraživanja temelji se na upotrebi kvalitetnih izvora. Među ostalim, recimo da smo u dogovoru sa Zavičajnim muzejem u Lipi realizirali sa njih nekoliko projekata kojima je osvjetljen dio povijesti Lipe koji je naprasno prekinut 44. godine 30. travnja. Bez našeg centra i podataka koji smo im uspjeli izvući i dati, i mnogi njihovi podaci bi bili itekako
krnji i izgubljeni. Kako ste se vi u biti našli u svemu ovome, što vas je privuklo, kako ste počeli? Pa upravo to što svatko koji istražuje povijest u osnovi mora prolaziti kroz iste dokumente, kroz iste izvore, kroz iste institucije i onda je vrlo korisno da se ljudi udruže i da međusobno mogu razmijeniti informacije i o tim izvorima, da ne otkrivate uvijek sam za sebe toplu vodu. Netko ju je već otkrio, vi je samo trebate otići tamo i u toj vodi pronaći ono što vama treba. U prostoru rodoslovnog centra postavljena je i zavičajna zbirka koja posjetiteljima približava život naših predaka. Tematski obuhvaća vizualni prikaz starinske kuhinje, zatim alatnice, dječje kutka, čitaonice, modnog studija, glazbenog studija i brijačnice, a sve u starinskom štihu kako bi posjetiteljima dočarali duh prošlog vremena. Inicijator ove ideje je Desanka Puharić, koja je i sam naslijeđen objekat nekadašnje zdravstvene ambulante ustupila na korištenje u društvene svrhe, odnosno za potrebe osnivanja ovog centra. Tu je zapravo čitaonica i tu smo izvukli najkvalitetnije knjige vezane za ovo područje tu i za zdravstveni turizam, odnosno turizam Opatije. Mislim da imamo više stvari nego što imamo u muzeju turizma u Opatiji, a to je moje mišljenje, ali neka drugi me demantira. Dobili smo pred jedno dvije godine veliku kolekciju knjiga od Žorža Istoka. I na tome mu se zahvaljujem. Mi nismo još uspjeli katalogizirati sve te knjige jer nemamo dovoljno ljudi. To bi trebao se neko poseban, stručan baviti s tim pa da se to katalogizira. A smo uspjeli izvući neke knjige koje bi vam htjela tu da možda kratko ih snimite jer su značajne. Svaki eksponat ima svoju priču. U razgledavanju zatekli smo gospođu Albu iz Firence koja je rođena u Italiji. Pridem svako leto ovdje, je mi bila mama od Mučići, Cetina Stanislava je bila i na Vakuću je se zvala Stanka. Puna Stanka je malo smešna riječi, ali ja vam rečem da Stanka se piše na K, ne na C. I svako leto ja pridem ovdje, od kad sam imela 4 leta. Sam se tu kupala, sam se na ovo more, sam počela ronit i tu mi jako, jako lepo. I svako leto kad pridem 2-3 puta i neki put pridem se na ovi centar, vidjetaš, imam, sam i ja neće ne sla, još imam slike doma od moj tata za pogledat, za ako je neće interesantno za ovdje nest. I... Jeste li možda pokušali evo, pronaći svoje to stablo, jeste li tražili podatke ovdje u centru? Sam tražila podatke od moj nono i od moja nona. Sada zna da moja familija sada se zove Mikinovi od Puži, ali sada znam zbog ove informacije da smo mi bili Lucetinovi. Jako zadovoljna sam za to. Dakle, otkrili ste nešto novo. Kako? Novo. Od 1600 i neć sam našla. Moj stari je bil na stran nono je bil Luce Cetina. Odlazimo iz centra puni dojmova i pozivamo vas da i sami posjetite zavičajnu zbirku te potražite podatke o svojim precima.